Bog svima i dobrodošli u još jedan Recipeci video recept. Ako se do sada još niste možda pretplatili na Recipeci YouTube kanal, napravite to odmah sad i odmah uz put pritisnite i mali gumb za obavijesti kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. A danas idemo napraviti jednu jako finu i jednostavnu tortu ili kolač sa pudingom. Zašto kažem ili? Pa sve ovisi o tome u kojem ćete formatu napraviti ovaj kolač. Znači ako ga napravite u četvrtastom limu, to će biti jedan kolač. A ako ga lijepo smjestite u okrugli lim, onda ćete dobiti sasvim jednostavnu i jako finu kremastu tortu. Rekla sam također da je jednostavna. Zašto? Pa zato što u ovu tortu idu onako prilično jednostavne namirnice koje vrlo često, vjerujem, većina vas ima doma. Znači u nju ne idu orasi, ne idu lješnjaci, grožđice, nikakvi dodatni začini, znači jaja, brašno, šećer, vanilin šećer, kakao, malo praška za pecivo, suncokretovo ulje i kad se to sve skupa lijepo složi, vidjet ćete da ćemo dobiti jedan stvarno fini i sočni biskvit. Da bi se to dogodilo, najprije ću miksati 4 jaja sa šećerom i vanilin šećerom. Ovaj put ne odvajam žumanjke i bjelanke jer ovo je onako jedan prilično masni biskvit sa uljem. Pa sam odlučila evo pokušati na ovaj način. Vanilin šećer isto tako. I sada dok se jaja i šećer umiksavaju, ja ću prosijati sve ove ostale namirnice, vidjet ćete zašto. Idem prosijati glatko brašno, zajedno sa cijelom jednom vrećicom praška za pecivo i sa predviđenom količinom kakaa. Znači sve lijepo ovako pomiješati. I pustiti kroz sito i na ovaj način ćete biti sigurni da vam neće ostati baš niti jedna jedina mala grudica ničega u biskvitu, a on će upravo zbog ovoga postati onako fini pahuljast. Ajmo dalje miksati. Kada su se jaja sa šećerom dovoljno izmiksala i postali ovako malo svjetlija žuta masa, evo slobodno bacite pogled kako to izgleda, dodat ću ulje pa promiksati još jednu minutu do dvije zajedno sa uljem i tek onda ćemo dodati ove suhe sastojke. Tako. Suhe sastojke dodat ću u dva navrata. Dobro, lijepo se ovo izmiksalo. Idemo sada sve to skupa izliti u lim u kojem će se peći. Znači, okrugli lim, ovaj moj je promjera 24 cm, tako da ako budete radili u većem nekakvom limu, imajte na umu da će vam biskviti ispasti malo niži. A ako opet budete radili u manjem limu, biskvit će vam ispasti malo veći. Znači ispasti će ok, ali ako hoćete tortu baš ovako kao što ja sada radim, neka bude 24 cm u promjeru. Znači, iako sam sav ovaj biskvit radila, evo vidjeli ste, sa mikserom, uvijek je dobro biskvit još malo dodatno promiješati ručno sa jednom kuhačom ili špatulom, kako bi se baš svi sastojci lijepo prožili, ako je slučajno možda nešto onako ostalo na dnu, ili ako se uhvatilo po snijenkama posude. Tako. Dok sve ovo radite, sjetite se uključiti pečnicu u kojoj će se biskvit peći. Ona se mora zagrijati na 180 stupnjeva. Tako ćete na vrijeme moći biskvit odmah staviti na pečenje i skratiti ćete vrijeme izrade. Biskvit za torte vložila sam papirom za pečenje, kako mi se ne bi naravno zalijepilo i kako bi ga poslije lakše izvadila, jer ovaj biskvit reže se na dva dijela, odnosno na dvije kore. A ako slučajno nemate papir za pečenje, onda se potrudite lim dobro namastiti, znači sa maslacem ili sa uljem i dobro ga pobrašnite. To bi trebalo biti dovoljno da vam se biskvit ipak ne zalijepi. Malo poravnati sve skupa. Znači kada pečemo biskvite za torte, za kolače, za što već, koji se moraju nakon pečenja istresti i izvaditi iz lima, obavezno morate nauljiti i stranice lima i pobrašniti ili u ovom slučaju obložiti papirom za pečenje. Jer inače zalijepit će se. Evo ga.
biskvit malo još ovako poravnati da se protrese lim. Idemo s njim u pečnicu. Peče se 25 do 30 minuta, ovisi o jačini vaše pečnice. Provjerit ćemo da li je pečen, tako što ćemo na kraju pečenja u sredinu upihnuti jednu čačkalicu i ako nju izvučemo i ona ostane potpuno suha, znači da je biskvit gotov. Ali vidjet ćete kako to izgleda kad dođemo do te faze. Dok nam se biskvit peče, idemo pripremiti kremu. Znači, krema se radi na bazi pudinga, pa nam je naravno potrebna jedna vrećica pudinga od vanilije, dva cijela jaja, tri žlice oštrog brašna, šećer, 600 ml mlijeka i ono što ćemo još naknadno dodati u kremu, a to je izmiksano vrhnje za šlag i 150 g maslaca. Obavezno se sjetite izvaditi maslac prije nego što krenete raditi kolač kako bi on postao što mekši, kako biste ga lakše poslije izradili. A za početak idemo ukuhati ovaj puding sa žumanjcima. Dobar dio mlijeka stavit ću u ovu posudu da se zagrije. Ovako, ostavit ću se otprilike, evo 200 ml mlijeka vani, s tim ostatkom ću umiksati sve ove ostale sastojke. Znači, mlijeko neka se polako ovdje zagrijava, a mi ćemo za početak izmiksati dva cijela jaja i šećer. Znači, jaja sa šećerom miksete tako dugo dok ova masa ne postane ovako svijetla, zato što će se tako šećer prije otopiti u kremi i krema će se prije skuhati. Znači, kada smo to napravili, polako dodajemo ovaj ostatak mlijeka, brašno i naravno prašak od pudinga. Pa promiksati do kraja. Znači, kada mlijeko zakuha, idemo malo smanjiti temperaturu i sada u smjesu polako ulijevati i ukuhati. I sada, znači, uz neprestano miješanje skuhati onako do gustoće pudinga. Ovo će biti gotovo za 3 do 4 minute. Ako se slučajno dogodi da nemate puding kod kuće, a želite ipak napraviti ovaj kolač, moguće je i to. Modifikacija pudingu sastoji se u tome da umjesto njega stavite toliku količinu gustina ili možda malo veću količinu oštrog brašna. Znači, s obzirom da u jednoj vrećici pudinga, u većini proizvođača, bude 37 g pudinga. Znači, u toj količini stavite jednostavno gustinu. Riješili ste stvar, krema će se lijepo zgusnuti. Gustina znači 37 g u tom slučaju, a ako uopće nemate gustin, onda dodajte 3 žlice oštrog brašna više i dobit ćete apsolutno identičnu kremu kao sa pudingom. Neće baš biti onaj vanilasti okus, ali dobit ćete jednu finu žutu kremu. Evo, i to je moguće. Znači, dok kuhamo kreme sa pudingom, dobro je može poslužiti se pjenjačom, tako ćete biti sigurniji da se neće napraviti grudice. Možete naravno kuhačom, ali evo, uvijek volim imati pjenjaču pri ruci, upravo zbog tih grudica koje se vole napraviti kako se puding počne pušnjavati. Znači, čim krema postane ovako gusta, idemo je isključiti, ona je gotova i sada je moramo ohladiti. Krema se može hladiti tako što ćete je rashladiti mišanjem. Znači, u svakom slučaju dobro je prebaciti kremu iz posude u kojoj ste kuhala u neku plastičnu posudu u kojoj ćete kasnije i završiti. Jednostavno zato što će se tako prije ohladiti jer ovo dno je ipak vruće na ovoj posudi i naravno da će se prije ohladiti u ovoj plastičnoj.
Znači, možete sada uz jako često ovako promješavanje hladiti kremu. Možete uroniti cijelu ovu posudu u jednu drugu posudu sa hladnom vodom kako bi se ona što prije ohladila. A možete, ako imate malo više vremena, preko svega ovako sada staviti onu prozirnu prijanjajuću foliju i ostaviti tako kremu da se ohladi. A to će potrajati malo duže. Znači, vi odaberite način na koji vam ovo odgovara. A kada se krema potpuno ohladi, idemo je završiti sa onim ostalim sastojcima. Evo ga, biskvit se ispekao, znači prošlo je 30 minuta, da vidimo u kakvom je stanju. Meni izgleda super i idemo da provjerimo da li je pečeno, čačkalica do kraja, potpuno je čista. Znači, ako se na čačkalicu uhvati malo biskvita ili onako te nekakve vlažnosti iz biskvita, znači da nije dovoljno pečeno i onda ga samo vratite na daljnje pečenje još dodatnih recimo 5 minuta, pa opet provjerite i to je to. Sada moram sačekati da se biskvit ohladi, da bi ga mogla iskrenuti i prerezati na dva dijela. Vidjet ćete evo kad dođemo do tog dijela kako to izgleda. Sada kada se biskvit dovoljno prohladio, idem ga izvaditi iz kotlića, maknuti prije svega ovaj papir za pečenje i prerezati ga na dva dijela kako bismo dobili dvije spore. Znači papir oprezno maknuti, da se ne bi veći dio biskvita sa njim povukao. Lijepo je kompaktno ispao, znači i bez problema se on može ovako prevrtati s jedne na drugu stranu. Biskvit ću prerezati, znači zupčastim nožem, malo duže oštrice, na dva, potrudit ću se da budu ista dijela. Znači ako nemate nož sa dovoljno velikom oštricom, možete biskvit jednostavno prerezati sa pažljivim potezima običnog kuhinskog konca za šivanje. Pa evo, to je isto dobra ideja. Prerezali smo biskvit i daj ja. Evo ga. Fino pahuljasto iznutra, vidite i sami kako je to ispalo. I sada, ovaj lim u kojem se biskvit pekao poslužit će nam također za daljnju izradu ove torte. Ovaj donji dio biskvita vraćam u oblik, odnosno u obruč. Sačekat ću sada da se potpuno prohladi, on je još onako malo topal iznutra, ali taman za to vrijeme dok se biskvit ohladi, ja ću završiti kremu. Znači, bazna krema od pudinga i jaja se ohladila. Evo, u smješanje, vidite kako izgleda. Ono što u nju još moramo dodati jeste slatko vrhnje, koje sam evo već ovdje izmiksala u čvrsti šlag. I maslac koji ću sada izraditi sa mikserom kako bi postao onako kremozniji. Dobro, idemo sada sve skupa spojiti. Znači, ovaj ovako izrađeni maslac, dodat ću ovoj kremi. Znači, sa istim ovim ručnim mikserom spojiti. Još jedan put sa kuhačom sve za ovih stjenki posude pobrati i staviti dole da se izmiksa. Tako. Znači i tek sad kad smo spojili apsolutno sav maslac sa ovom žutom kremom, idemo dodati i slatko vrhnje za šlag i opet mikserom spojiti. Krema nam je gotova. Znači, sve se dobro spojilo. I poravnati, podijeliti kremu na dva dijela, jer treba će nam naravno za premazati dva dijela ovog biskvita. Kremu staviti na stranu, a mi se idemo malo poigrati s biskvitom. Nismo još gotovi. Prije nego što krenemo premazivati kore sa kremom, biskvit ću natopiti sa mlijekom. Znači na svaku koru nekoliko žlica mlijeka. S ovim ćete postići da vam biskvit bude baš onako fino, fino sočan. Ako na primjer želite napraviti ovu tortu sa okusom ruma, onda slobodno u ovo mlijeko dodajte
nekoliko žlica ruma ili arome ruma. Možete također sve skupa ovako zaliti sa kavom, crnom kavom, ne s kavom, kakvom god želite i onda ćete naravno dobiti i takav okus. Kad smo to napravili, idemo sada staviti i prvi sloj kreme. Znači sa jednom većom žlicom uzete kremu, vidite i sami da ona sad još uvijek nije dovoljno čvrsta, zato sam je ostavila ovaj obruč kako mi krema ne bi pobjegla sa ove torte dok se sve skupa bude hladilo. Poravnati. I sada nam je na redu drugi sloj biskvita, odnosno druga kora. Tako. Znači stavit ćemo jednu stranu prema dode. I naravno, isto kao i ovu prethodnu, preliti sa malo mlijeka. I idemo sa ostatkom kreme. I sad vidite da ove kreme stvarno ima da je izdašna, da je ima dovoljno. Jedan mali dio kreme ostavit ću sa strane da mogu ukrasiti tortu izvana nakon što se potpuno stisne i da je mogu dodatno još malo ukrasiti. Ako ovaj kolač radite, znači u formi kolača u limu pa će ga mislite rezati onako na kocke, onda jednostavno svu kremu stavite gore jer ga nećete morati ukrašavati sa strane. Ali evo, kad radite tortu, zgodno je imati malo kreme onako u pričuli sa strane, da možete onako one rubove malo zamazati sa kremom. Vidjet ćete o čemu pričam kad se torta potpuno rasladi i kad skinem ovaj obruč sa nje. Evo ga. Znači, poravnati. I to je to. Tortu sada moramo staviti na hladnome da se potpuno rashladi i kada se rashladi gore još samo ide čokoladna glazura, dodatno ukrašavanje i to je to. Vidimo se uskoro. I došao je trenutak istine da vidimo kako se torta stisnula, da li se stisnula i kako ćemo je na kraju krajeva ukrasiti. Znači, prije nego što krenem maknuti ovaj obruč, prvo ću ovako sa nožem proći uz rub. Ako mi jednostavno ne bi krema popucala da kada se obruč onako naglo otvori. Znači to. Ajmo, više neće trebati. Znači jednostavno otvorim obruč i evo je. Ja mislim da je ispala sasvim ok za nešto onako super jednostavno kao što sam rekla na početku. Kreme ima fino sa strane, znači samo ću ovako malo popraviti uz dolje sa onim ostatkom kreme koja mi je ostala sa početka priče. Ako se sjećate kada smo kremu zgotovili, znači malo je samo ovako omazati. Sad, ako tortu želite premjestiti možda na onaj ukrasni nekakav pladanj, možete i to, samo naravno morate to pažljivo napraviti kako ne bi torta popucala. A možete ovo ostaviti i na ovakvom pladnju. Dok se torta hladila u hladnjaku, ja sam pripremila evo pred sam kraj i čokoladnu glazuru. Ja sam ovaj put otopila u mikrovalnoj pećnici, ali možete to napraviti ako nemate mikrovalnu u maloj postavici na tihoj vatrici. Znači, otopila sam 200 g tamne čokolade za kuhanje, 50 g maslaca, 50 g, odnosno 50 ml mlijeka i 4 žlice suncokretovog ulja. Znači, uz polagano miješanje, tako dugo dok se sve ovako lijepo ne sjedini. Glazuru sam prohladila jedno 10 minuta na sobnu temperaturu kako mi ne bi bila prevruća, jer ovdje se ipak radi o kremi u kojoj ima i maslaca, pa kada biste na ovakvu kremu direktno stavili jako vruću glazuru, onda bi se krema počela topiti, a to ne želimo. Znači, malo prohlađena čokoladna glazura i sada ću evo, samo ovako preliti preko torte. Sada ću samo lagano ovako sa žlicom, znači od sredine na koju sam sipala glazuru,
polako povlačiti prema rubovima i pustit ću da čokolada sama ovako odcuri sa rubova, jer želim upravo i takav nekakav efekt postići. Evo ga. Znači lagano, nemojte prejako da vam ipak sva čokolada ne ode dolje sa torte. Znači malo po malo. Od gore lagano zagladiti sa žlicom ili špatulom. I to je to. E sad, ja sam ovu tortu konkretno radila evo za uskršnje blagdane koji su nam pred vratima. Znači uskršnja tematika i pa će nam ovo biti naša uskršnja torta. Pa ću je evo u tom tonu i ukrasiti. Pripremila sam si mala čokoladna jajašca, nešto ovakvih šarenih perlica. I također sam imala blanširane bademe u listićima. Pa ću evo nekako pokušati iskombinirati to što sam imala. Znači, evo u sredinu sam si zamislila staviti malo listića badema. Znači, ovo je apsolutno i potpuno proizvoljno. Možete je ukrasiti s čim god vi želite, a ne morate uopće, znači kako god. Ali evo, efektnije i ljepše ako su kolači i torte i lijepog izgleda, osim toga što su fini. A to rubovima bismo mogli malo perlica. Neka bude svečana. I što bi bio uskrs bez jaja? Pa idemo staviti i čokoladna jaja. Znači evo ovako po rubu ću ih utisnuti. Mogli ste za ovo recimo sačekati trenutak da se torta ohladi, glazura da se stisne malo više, ali u tom slučaju vam se recimo ova čokoladna jajašca ne bi ovako lijepo zalijepila. I to je to. Moja torta je spremna. Primijetite sada dok sam ja nju ukrašavala sa ovom čokoladom, a čak sam imala ovaj okvir koji ima malo udubljenje sa strane, čokolada je curila sa strane. Meni ovo jeste radna površina, ja ću sada sve ovo lijepo srediti, obrisati ovaj obruč i tortu pospremiti opet da se potpuno još raskladi zajedno sa glazurom. Znači budite pažljivi kad ukrašavate torte, osigurajte si radni prostor koji se lako može očistiti ili ukrašavajte i preljevajte sa čokoladom na nekakvom većem pladnju ili na nekakvoj rešetki sa kojoj čokolada onda može slobodno curiti dolje. Mislim da sam vam sa ovim sve rekla. Mislim da sam vam dovoljno dobro dočarala da se jednostavni kolači stvarno mogu napraviti i u svečane prilike. Probajte ovu jednostavnu tortu napraviti što prije, pišite mi u komentarima kako vam se svidjela. Svi sastojci, ja vidim se da ih je bilo dosta u nekakvim različitim fazama, napisani su vam dolje u opisu videa, pa svakako odskrolajte dolje i pogledajte što sve ide točno i koje su mjere za napraviti ovu tortu. Mi se vidimo neki sljedeći put. Bog svima.